Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Fokus. U novoj godini pričamo o starim temama. U ovom Fokusu govorimo o gradu Rovinju. Nažalost, i u 2019. još uvijek ćemo se baviti brojkama iz završnog računa 2017. Ali zato uskoro očekujemo završne račune gradova i općina za 2018. pa ćemo tada moći malo praviti analizu promjena u pojedinim gradovima, promjena unutar pojedinih gradova i promjena među gradovima. Evo, večeras još uvijek smo na 2017. i malo ćemo pročačkati brojke, proanalizirati brojke, da vidimo kako je grad Rovinj u 2017. poslovao, kako je prihodovao, kako je trošio svoj proračun u odnosu na druge gradove, u odnosu na pojedine djelatnosti. Kao i uvijek, za početak malo ćemo pogledati kako Rovinj stoji sa brojem obitelji, stanova i stanovnika. Istra, 80 tisuća obitelji, 134 tisuće stanova, 208 tisuća stanovnika. Rovinj, 5573 obitelji, 8963 stana, 14300 stanovnika. Indeks 160. Dakle, na 100 naseljenih stanova, 60 stanova koji se koriste ili za biznis, djelatnost, turizma, ili su u vlasništvo stranih državljana, a ili stoje prazni i čekaju kupca. Idemo vidjeti kako je u Rovinju bilo u 2017. odnos broja zaposlenih u odnosu na radno aktivno stanovništvo, u odnosu na ukupan broj stanovnika. Dakle, u Istri 95 tisuća zaposlenih, 143 tisuće radno aktivnih, 208 tisuća stanovnika. U Rovinju 5733 zaposlena. Od 10151 radno aktivnih, od 14300 ukupnog stanovništva. Dakle, omjer zaposlenih u odnosu na radno aktivne 56,5, daleko ispod prosjeka Istarske županije i daleko od ciljanih 72%. Ali ovo nam govori nešto drugo. Dakle, u Rovinju vidjet ćete kasnije i ostvareni proračun i prihodi. Dakle, tamo ljudi dobro stoje, ostvaruju dobre prihode, dobro pune proračun, ali očito iz onih djelatnosti koje se ne evidentiraju kao zaposlenje. Najčešće to je riječ o najmu stanova, dakle bavljenju rentanjem nekretnina koje, dakle, nije zaposlenje. Dakle, ljudi ostvaruju prihod, uplaćuju svoja davanja, proračun je dobar, troškovi su pravilno raspoređeni, ali u evidenciji broja zaposlenih očito daleko ispod prosjeka Istarske županije, a boga mi nije istina da u Rovinju ima puno nezaposlenih. Dakle, prihod se ostvaruje, neovisno što je ovaj omjer zaposlenih u odnosu na radno aktivno stanovništvo relativno skroman. Idemo vidjeti kako u Rovinju tih 5733 zaposlena, kako su se oni rasporedili po pojedinim djelatnostima. Naravno, zaočekivati je da ova treća djelatnost, a riječ je o turizmu, smještaju, je najveća u Rovinju, dakle 1230 ljudi od 5733 zaposlena rade u turizmu. To je 21,5%. Dakle, svaki peti Rovinjež radi, svaki peti zaposleni Rovinjež radi u turizmu. To je 21%, to je daleko iznad prosjeka Istarske županije, gdje je 13% zaposlenih u turizmu. Idemo sad vidjeti ove druge. Dakle, prerađivačka djelatnost, 711 zaposlenih, to je 12,4% u odnosu na 17% koliko je prosjek Istarske županije. Pa naravno, jer tvornica duhana više nije tu. Kada bi ovdje stanovali oni koji su i nekad radili u tvornici duhana u Rovinju, onda bi ovaj broj bio daleko veći. Mada jedan dio Rovinježa i dan danas putuje iz Rovinja u Kanfanar, pa ih smatramo da rade u prerađivačkoj industriji. Trgovina. 830 ljudi u Rovinju zaposleno je u trgovini, 14,5% ispod prosjeka Istarske županije. U smještaju, rekli smo prije, 1230, 21%, dobar postotak, daleko veći od prosjeka Istarske županije. 380 ljudi u građevini, 6,6% ispod prosjeka Istarske županije. Javna uprava 320, 5,6% manje od istarskog prosjeka. Obrazovanje 401 čovjek, 6,9% iznad prosjeka Istre. Da, oni imaju i srednje škole, imaju i talijanske srednje škole. Dakle, očito je ovdje taj broj nešto veći od prosjeka jer imaju veći broj zaposlenih u obrazovanju.
zdravstvo i socijala 327, 5,7% iznad prosjeka Istarske županije. Da, to je čak i po apsolutnom broju, čini mi se, drugi poslije Pule, jer u Puli su ustanove, dakle, bolnice i zdravstvo, i oni isto imaju svoju onu bolnicu ustanove za treću životnu dob, tako da je taj broj dosta veći u odnosu na druge gradove, manje ili veće od Rovinja. Znanstvenika u Rovinju živi 308, to je 5,4% i to je daleko više od prosjeka Istarske županije. Umjetnika 117, 2%, to je nešto više od prosjeka Istarske županije, 117 ljudi bavi se umjetnošću profesionalno, a stanuju u Rovinju. Proračun grada Rovinja. Proračun grada Rovinja za 2017. 128 milijuna. Istarske županije 271 milijun. Stanovnika, rekli smo, u Rovinju 14.300, u Istarskoj županiji 208.000. To znači da po stanovniku rovinjski proračun može isfinancirati godišnje prosječno 8.960 kuna. I to ga svrstava u gornji dio mogućnosti koje se financira iz proračuna po stanovniku godišnje. Evo, to možemo i ovdje vidjeti u odnosu na druge gradove. Dakle, Rovinj, rekli smo, 14.300 stanovnika, a 128 milijuna proračun. Dakle, 8.960 kuna godišnje po stanovniku može isfinancirati rovinjski proračun. To je više nego Poreč, više nego Pula, to je više nego Umag, više nego ovi manji gradovi, više od njih samo Medulin, 11.000 i Novigrad 9.900. Dakle, Rovinj treći po mogućnosti financiranja potreba svojih stanovnika iz gradskog proračuna. Idemo vidjeti kako su uprihodovali taj proračun od 128 milijuna kuna. 5.733 zaposlena uplatili su 39 milijuna kuna. To je 30%. 30% je manje nego što su ostvarili Pula i Poreč temeljem te osnove, više nego Umag, manje nego Labin, manje nego Pazin, više nego Medulin, manje nego Buzet, više nego Vodnjan, manje nego Buje i više nego Novigrad. Da, ono što smo prije rekli, dakle, očito broj zaposlenih koji plaćaju redovito iz poreza na dohodak nije toliko veliki taj broj u odnosu na ono radno aktivno stanovništvo, što smo prije govorili, pa je, dakle, i taj ostvareni prihod 30%, dakle, manje od jedne trećine. Oni imaju prirez 6%, što znači da je svaki zaposleni u Rovinju uplatio godišnje u 2017. prosječno 6.807 kuna u proračun grada Rovinja. E sad, kad gledamo to kao apsolutni iznos, to znači da su tamo plaće velike. Nema puno njih zaposlenih, ali oni koji jesu imaju velike plaće. Jer 6.807 kuna, a plaća se u postotku, dakle, očito je to više nego Pula i Poreč, više nego svi ovi gradovi, više od njih samo Medulin. Da, dakle, 6.807 kuna od poreza na dohodak je uplatio poslodavac vašeg novca u proračun grada Rovinja prije nego što vam je isplatio plaću. Idemo sada vidjeti koliko su u Rovinju ostvarili prihod od poreza na imovinu. Od 128 milijuna, 21 milijun temeljem ove osnove, 17,1%. To je dobar rezultat, to je jako dobar rezultat. Veći postotak od njih Poreč, 18%, i 21% Novigrad. Što znači da u Rovinju ima puno kuća za odmor na koje se plaća porez na imovinu i očito su zone i naknada po metru utvrđene pristojno kako bi ostvarili ovaj prihod. 21 milijun, to je u apsolutnom iznosu manje nego Poreč i manje nego Pula, ali skoro kao Pula, koja je daleko, daleko veća po veličini broju stanovnika, i u apsolutnom iznosu više nego svi ovi gradovi manji od Rovinja. Dakle, ljudi žele imati kuću za odmor u Rovinju. Proračun je od zakupa u Rovinju uprihodovao 5 milijuna i pol. Od 128 milijuna. I to je 4,3% od zakupa. 4,3%. Pa nije to baš neki veliki postotak. Kao što možete vidjeti, i drugi su uprihodovali više i veće postotke od toga. U apsolutnom iznosu 5 milijuna. To je više nego Poreč. Daleko manje nego Pula, naravno. To je manje nego Umag. To je malo više nego Labin.
i naravno više nego ovi drugi gradovi, ali to znači da je, da je grad Rovinj raspolaže ili sa malom količinom poslovnih prostora u vlasništvu grada, pa nema šta dati u zakup, jer sumnjam da je cijena zakupnine u Rovinju kao šampionu turizma po metru kvadratnom mala. Ne, tamo je vjerojatno zakupnina velika, ali je mali broj prostora koje grad može dati u zakup. Znači, tamo je sve ili bilo prije u nekom vlasništvu privatnom, ili je možda grad u nekoj fazi razvoja prodao nekretnine, tako da danas oni od zakupa ostvaruju skromnih 5 milijuna od 128 milijuna kuna. Idemo vidjeti koliko su uprihodovali od komunalnog doprinosa i komunalne naknade u 2017. Od 128 milijuna, 37 milijuna kuna. 29,4%. A to je dosta dobro, jer to je znači više nego Poreč. Dakle, želi se ovdje ulagati. U postotku je to više nego Pula i Poreč. To je manje nego Umag. Umag, rekli smo, 43 milijuna. Dakle, oni su po tom pitanju izuzetno bili uspješni. I to je više nego svi ovi drugi gradovi, pa čak i više nego Medulin koji ima 45% prihoda od te osnove, ali u apsolutnom iznosu 34 milijuna, a Rovinj 37. Dakle, u Rovinj se jako puno ulagalo. Čini mi se da su u 2017. otvoreni oni mega prodajni centri novi u Rovinju. To uvijek donese najveći prihod jer je riječ o velikoj kvadraturi, pa je onda vjerojatno komunalni doprinos visok, a komunalna naknada ovisi u jednom dijelu i o broju stanovnika, o broju stanova, tako da očito naplaćuju redovito komunalnu naknadu, a bio je dobar komunalni doprinos. Da vidimo. Dakle, da, Rovinj, znači komunalni doprinos, to je ovo tu, 21 milijun od komunalnog doprinosa i 16 milijuna od komunalne naknade, 37 milijuna ukupno. Dobri su, dobri su. Dakle, vidite recimo ovo u odnosu na Poreč, više se ulagalo u nove objekte u Rovinju nego u Poreču. Pula, naravno, zbog veličine u apsolutnom iznosu veća, ali suprotan omjer. Dakle, komunalni doprinos manji, komunalna naknada veća. Medulin, podsjećamo samo, dakle, iznimno veći komunalni doprinos od komunalne naknade. Dakle, velike investicije su bile u Medulinu, puno se novoga gradilo i plaćalo jednokratni komunalni doprinos. Idemo sad vidjeti kako to izgleda u postocima od ukupnog proračuna. 31% od poreza na dohodak, porez na imovinu 17%, 4% od zakupnina, komunalni doprinos i naknada, ovo zeleno, 29% i 19% ostali prihodi decentraliziranih sredstava. Od EU, Rovinj, skromnih 260 tisuća kuna iz europskih fondova u 2017. A na tragu svih ostalih gradova, skromno, ali ja vjerujem da u 2018. će to biti bitno drugačije, budući da su se dešavale investicije u komunalnu infrastrukturu, koju je najčešće upravo investitor ili komunalna poduzeća u vlasništvu grada ili grad. Kako su trošili proračun u Rovinju? 128 milijuna proračun, 12 milijuna i 600 tisuća kuna za zaposlene u upravi. To je 9,9%. To je više nego Poreč, više nego Pula, manje nego Umag, više nego Labin, manje nego Pazin, više nego Medulin, više nego Buzet, manje nego Vodnjan, manje nego Buje i manje nego Novigrad. Dakle, bili su, hajmo reći, škrbni u plaćanju i zapošljavanju u javnoj upravi, potrošili su 12 milijuna. To je više nego Poreč u apsolutnom iznosu, manje nego Umag i više nego ovi drugi gradovi. Dakle, očito su i tamo plaće morale biti veće da bi sačuvali zaposlenike da im ne pobjegnu u privatni sektor. Idemo vidjeti koliko su trošili za predškolski. U Rovinju su za predškolski od 128 milijuna potrošili 19 milijuna. Više nego Umag, u većem postotku iz proračuna nego Umag, ali i tamo roditelji plaćaju učešće za djecu u vrtićima. Manje nego Poreč, manje nego Pula, više nego ovi drugi gradovi. 15,4% od proračuna za predškolski odgoj. Za kulturu u Rovinju od 128 milijuna, 7 milijuna i 600, 6%. Pa to je, a tako, nekakva sredina. Kao Umag, manje nego Labin, manje nego Pazin, više nego Medulin, manje nego Buzet, manje nego Vodnjan. Ha, recimo doljnja polovica troškova za kulturu u Rovinju. A da vidimo za sport.
za sport, a otprilike tu 6,5%, dakle 8 milijuna i 300. Dakle, ponovo nekakva, a u ovom slučaju gornja sredina, gornja polovica troškova u odnosu na druge gradove za sport, ali izjednačeno u odnosu na kulturu. Dakle, oni i dalje čuvaju taj neki omjer kultura-sport. Od 128 milijuna, 8 milijuna i 300 za sport. Za socijalnu skrb, Rovinj, 5 milijuna i 800 od 128 milijuna, 4,5%. U postotku, pa ne baš puno, oni imaju tamo ovoga i bolnicu i dom za umirovljenike. Dakle, potrošili su 5 milijuna i 800. Očito nije bilo nekih većih investicija, ali čini mi se da su zato u 2018. onaj bazen krenuli graditi u bolnici i nadogradnja doma za umirovljenike, tako da ja vjerujem da će i ova stavka u 2018. biti daleko, daleko veća od ove. 4,5% manje nego veći gradovi, manje nego ovi manji gradovi, a u apsolutnom iznosu 5 milijuna, manje nego ovi, manje nego Umag, a više nego ovi manji gradovi, da. Buzet, koji je daleko manji kao grad, je uložio za tu djelatnost skoro u apsolutnom iznosu koliko i Rovinj. Idemo vidjeti za stipendije. Za stipendije su Rovinježi izdvojili u apsolutnom iznosu najviše od svih. 1,4% proračuna, u postotku manje recimo nego Labin, ali u apsolutnom iznosu 1.800.000. To je više nego, to je tri puta više nego Pula, duplo više nego Poreč, četiri puta više skoro nego Umag, pola više nego Labin. Dakle, izuzetno puno Rovinj je izdvajao za stipendije. E sad, vjerojatno dio učenika, bez obzira što imaju srednje škole u Rovinju, možda dio učenika putuje u druge gradove u srednje škole, pa možda oni sufinanciraju i srednjoškolce. Ali za doći do tog iznosa sa tom veličinom grada, oni očito veliki broj studenata stipendiraju i vjerojatno su velike pojedinačne stipendije po studentu. Idemo vidjeti koliko su izdvajali za medije u Rovinju. 0,6%, to je otprilike u postotku kao većina gradova, 866 tisuća kuna, manje nego Poreč, više nego ovi manji gradovi. Još uvijek je to recimo pola od onoga što bi mediji željeli i očekivali. Naravno, ja to uvijek naglašavam jer očekujem da će se to i dogoditi i da ćemo se i po tom segmentu izjednačiti sa ostalim gradovima i upravama u Europi. Oni otprilike za informiranje i izvještavanje svojih sugrađana, odnosno svojih budućih birača, troše otprilike oko 1% proračuna za te. Oni su čak i dužni, ne da mogu informirati, oni moraju informirati građane o svom radu i onda normalno je da to čine mediji, dakle da je normalno je da onda ta stavka bude i veća kako bi tu svoju obavezu izvršili na ispravni način. Idemo sad vidjeti kako je Rovinj to u postocima trošio od ukupnog proračuna. 9,9% za plaće uprave, za predškolski 15,4%, 6% za kulturu, za sport 6,5%, 4,5% za socijalu i ovo veliko zeleno za ostale troškove. Dakle, imali su manipulativnog prostora da mogu utvrđivati neke prioritete, oni to i čine, a u jednom dijelu naravno moraju poštivati decentralizirana sredstva i trošiti za ono za što su dobivena. I naravno, za kraj, kao i uvijek, pozdravit ćemo u Rovinju, u ovom slučaju, ovih pet obitelji najčešćih prezimena u Rovinju. Obitelj Poropat, obitelj Sošić, Božac, Pokrajac i Hrelja. Dakle, svima njima zahvaljujemo što su bili sa nama večeras. I njima i svima vama želimo još jedan put uspješnu, zdravu i veselu 2019. Budite sa nama i za 7 dana, kada ćemo u petak predstaviti Poreč.